Dobro večer, poštovani gledalci. CD, počinemo jednom reportažom. Ovako bi trebalo živjeti život u ovoj zemlji da nema politika koje samo oduzimaju živote, prave haos od naših života. Ovako bi trebalo i začudo desilo se. Teško bolesna trudnica iz Sarajeva uz brzi dogovor ljudi transportuje se u Zagreb helikopterom entiteta iz kantonalne bolnice u susjednu državu. I život je spašen. Dva života, majka i beba. U akciji, moramo to bukvalno objasniti, učestvuju ljekari Bosanci, piloti Srbi, liječnici Hrvati. Jedan kanton, jedan entitet, jedna susjedna država. I niko u čitavom ovom lancu ništa nikome ne naplati, jer život nema cijenu. Ekskluzivna reportaža Fejsa, jedine TV ekipe koja je snimala povratak iz smrti u život, povratak iz Zagreba u Sarajevo, povratak iz otuđenja u humanost. Naša ekipa je u konvoju sa kolima hitne pomoći Sarajevo otišla u Zagreb, bolnica Fran Mihaljević, odakle je trudnica preuzeta i sinoć oko 21 sat, dovezena je u opću bolnicu. Suprug VHB Sejdić se zahvalio općoj bolnici za njihov trud i brigu, a direktor dr. Gavran Kapetanović kaže da bi opet sve isto ponovio i da je glavni cilj spasiti dva života. Doktori, stručnjaci Zagreba su potvrdili da je trudnica imala tešku kliničku sliku, ali da je sada u stabilnom stanju. Dakle, ovo što sada vidite je čudo u 21. vijeku, a trebalo bi da je normalno u svakom vijeku. Mi se polako pakujemo da idemo za Zagreb, tamo ćemo preuzeti našu pacijenticu koja je nedavno prebačena helikopterom za Zagreb. Tamo je na bolničko liječenje bio teški oblik COVID-a. Mi ćemo sada otići po nju, prebaciti je za Sarajevo gdje će se nastaviti njeno liječenje u bolnici i svi se nadamo najboljem ishodu. A malo prije ste mi rekli da će ona i u putu dobiti neku terapiju. Jeste, ona još uvijek ima terapiju koja je propisana tamo od strane ljekara. Mi ćemo to nastaviti u transportu do predavanja pacijentice u bolnicu gdje će naši ljekari preuzeti dalji tretman. Danas je zahvaljujući hitnoj medicinskoj pomoći iz Sarajeva s kojim smo napravili dogovor, trudnica se prebacuje nazad u opštu bolnicu Sarajevo i mi smo naravno radosni, mi ćemo ispratiti njeno liječenje do kraja. Pacijentica je primljena na mehaničkoj ventilaciji, tijek bolesti je bio povoljan i hvala Bogu uspjeli smo ju maknuti sa mehaničke ventilacije. Preselili smo ju na drugi odjel i sada je hvala Bogu ide kući. Intenzivisti koji rade u COVID intenzivnoj njezi i internisti koji rade direktno naši intenzivisti, anestezijolozi koji su na tom mjestu procijenili da šansi za život više tom pacijentu nema. I mi smo u tom trenutku, naravno, ja sam kao najodgovornije lice za ljude koji se ovdje liječe, ja sam procijenio da trebam učiniti sve. I onda sam zaista išao da učinim sve i nećete vjerovati, na svaku molbu, na svaki poziv, sva su se vrata otvarala. Svugdje. A hoće li ovo imati ikakve posljedice za bebu? Pa ono, mi smo, dakle, koliko se pratilo, činilo se da je u tom trenutku beba bila u redu, a sad će se dalje pratiti ginekološki, pa ćemo vidjeti, teško je naprijed govoriti. U tom trenutku toliko sam se prepao za tu ženu i za njeno dijete, ali ja sam autom sam otišao u Zagreb, s kolegama je iznosio u intenzivnu njegu. Zato što je to ipak, to je posebno, vi dva života spašavate u tom trenutku
Ja sam smatrao da je to dužnost nas iz opšte bolnice i moja dužnost. Ne mislim da sam uradio ni ja ni ništa nešto veliko. Mi smo se samo ponašali slijedeći svoj ljekarski instinkt i neki ljudski instinkt da pomognemo. Na brzu reakciju kolega iz Sarajeva i vas, možemo li reći nekako da je ovo, da smo pobijedili, da je pacijentica nekako blizu ozdravljenja? Da, je. Ona je blizu ozdravljenja i hvala Bogu da to ide dobro. Naravno, pa suradnja je uvijek obostrana i uvijek si pomažemo mi međusobno kolege, dakle bez obzira od kuda smo i kako smo, jedan put pomogli oni nama, drugi put mi njima, to je jednostavno, nama je to, ja mislim, normalno. Prilikom želim da se zahvalim cijelom timu opće bolnice, timu ljekara koji se borio za život moje supruge, na čelu sa direktorom Gavra Kapitanovićem i svim dobrim ljudima koji su učestvovali u ovoj akciji. Hvala Bogu, dočekali smo da se sve završi dobro, da beba i supruga dođu kući ponovo, da smo svi zajedno tu na okupu. To je za nas jedan najobičnija ljudska ljekarska stvar. Mi nismo, ne mislimo da smo radili ništa posebno, mi smo samo cijeneći ljudski život kao najveću vrijednost smatrali da trebamo uraditi sve i uvijek ćemo uraditi sve.